Dobro jutro, poštovani gledatelji. Olujno nevrijeme praćeno jakom kišom sinoć je pogodilo sisačko područje. Obilna kiša poplavila je ulicu Ivana Kukuljevića Sakcinskog i nekoliko podruma na trgu Ivana Meštrovića, zbog čega su morali intervenirati vatrogasci i komunalne službe. Jak vjetar srušio je nekoliko stabala na prometnice, a oštećen je i krov na zgradi hitne medicinske pomoći. Podnjelo nam je gornji svjetlanik, neke ploče na krovu, tako da nam je voda procurila u ovu glavnu čekaonu. Isto tako u dio naših prostorija gore gdje je računovodstvo uz kompjutere. Imamo sad velikih problema, nadam se da ćemo to uskoro sanirati. Pozvao, došli su vatrogasci koji su nam pomogli da se te ploče vrate nazad. Dio je puknut, ali sutra ćemo valjda sve srediti. Osim na sisačkom i zagrebačkom području, sinoć je bilo izraženih pljuskova praćenih grmljavinom, mjestimice i tučom, te jakim i olujnim vjetrom i u većini kontinentalne Hrvatske. Tijekom dana se nestabilno vrijeme očekuje u cijeloj Hrvatskoj. U Briselu je pred stručnjacima Europske komisije završeno očitovanje dviju ekspertnih skupina iz Hrvatske i Slovenije o slovenskoj pritužbi da Hrvatska nepriznavanjem odluke arbitražnog suda o granici krši europsko pravo. Predstavnici komisije su rekli da se zahvalili su se na raspravi, na danim odgovorima, da oni sad imaju rok, rekli su do 18. Dakle, do 18. lipnja, vidjeti što i kako će dalje. To dakle znate, dakle mogu u potpunosti se oglušiti i ne izaći sa bilo kakvim pisanim stajalištem o tome, a onda mogu isto sami zauzeti stajalište o argumentima koje je iznijela jedna ili druga strana. Zadovoljni smo s onim što je hrvatski tim predstavio. Dakle, prema našem čvrstom stavu nema nikakvog govora uopće o kršenju europskog prava. Pozivam još jednom Sloveniju da bilateralnim putem riješimo pitanje. Dakle, posezanje za ovim putem smatram da će, što se njih tiče, biti neuspješno. Zadovoljan je i slovenski šef diplomacije Karl Erjavec. Kao sam dogovorio,